Znači li to da nas očekuje onda radno ljeto? Pa ljeto je radno. Ljeto je radno, evo, prekjučer sam bio. Iako smo već u špici sezone, puno toga do sada i odrađeno. Prekjučer sam bio u Ražnju, opet prvi put u povijesti Ražnja, jednog malog dalmatinskog mista iznad Marine, da je bila ka ribarska večer uz Nenada Vetmu i bend, bilo je jako lijepo. Puno ljudi, čak duplo ljudi više nego što sam ja očekivao, jer su mi oni sami rekli, neće nam doći puno ljudi, ne zna svak za to. Ja govorim, dobro, evo vam plakate, pa za lip. A kaže, bravo, odlično, daj nam malo plakata. Pa koliko, čak nisu ni znali koliko će, koju količinu plakata im treba pjevač dati. Pa ja govorim, pa zalipite jedno 50-ak plakata. Stvarno je bilo puno i turisti i naših i bilo je sve lijepo. Evo, ja sam počeo opet četvrtkom u ono što ja otiđem, moje mali nastupići u Lude braće, ono ka po običaju svako lito, pa dođemo doli, sad smo napravili jedan, nećemo onako puno bubat, nećemo puno feštat, ali napravili smo jedan lijepi ljetni program uz gitaru, unplug, i još dođu dvije cure sa violinama i tako da bude lijepa atmosfera. Evo, sljedeći, ovaj četvrtak u stvari nisam, nego sam u sridu, ali četvrtak sam u Gradac, ja mislim, Gradac, Drvenik, pardon, mm-hmm. U Drveniku, u klubu Nautilus, sam u četvrtak isto nastup sa grupom. Tako da je ljeto rasprodano. Ernest, ima li možda još koja pjesma u planu za Nenada? Vaša suradnja se pretpostavlja nastavlja, neće stati na Saru Dioklecijanu. Da, piši mi koji hit još. A mi smo stalno u suradnji, ako nismo uz glazbu, onda smo na kavi. Ali evo, recimo, ja isto imam na opozanu dvije pjesme. Isto tako dosta radim, dosta pišem i naravno da će biti za Vetmu i ja se nadam da ćemo napraviti nešto veliko u sljedeći možda pola godine godina. Nadajmo se na tome. A čula sam da se priča, šuška se po našim kuloarima, dakle da je nam veliki projekt za inozemstvo u pripremi. Sad dajte da čujemo o čemu se radi, hoćete li nam bar malo otkriti kakav je to projekt? Je, dobro, ovo ću reći zato što si to ti. I zato što je to nisam nigdje, ja vrlo malo volim pričat o nečemu što još nije završeno i što još nije ugledalo svjetlo dana. Ali dajte, bar nam malo recite. Evo, već sam lani najavio da možda postoji nekakva mogućnost da snimim taj projekat u Njemačkoj, na njemačkom jeziku. Počeli smo projekat i debelo smo u njemu, već su gotove pjesme, već su snimke gotove. Samo ne smijem još dati ni na radio, ni ovo sad što radi, ne smijem pričati puno, jer nije gotovo, tako mi je po ugovoru, znaš kako je s Njemcima, nema, sve mora biti, ako je 7 sati, 7 manje 5 moraš biti tamo, tako i ovo, rekao sam da neću, jer ovaj producent koji me radi, koji me je došao s menom u kontakt, strogo hoće da najprije projekat vidi svjetlo dana u Njemačkoj, pa da se onda tek vežemo za Hrvatsku. Mene puno ljudi, naših Hrvata gore u Njemačkoj poznaje, ali on bi htio najprije mene promovirati kao nekog njihovog, na primjer, ali ja nisam htio odustati od svog imena. Nisam nikad promijenio ime i uvijek ću biti, mjesto Nenad stavit ću Neno, da je nje lakše, jer je ona kao Nena bila pa Neno, da je nje lakše. Ali radi se o jednom normalnom komercijalnom projektu koji je šlager njemački i tako, taj producent. Hoćemo li pjesme čuti osim u Njemačkoj, možda i u Hrvatskoj? Hoćemo, ali kažem, po ovom ugovoru... Kad će projekt ugledati svjetlo dana? 1.10. mora biti sve na stolu. Znači, mora biti gotovo, izmiksano sve. A igrom slučaja u njegovim studijima i njegovoj velikoj produkciji koju radi za drugu njemačku televiziju, radi jedan naš Splićanin koji se zove Toni Lasa. I jedini moj zahtjev u cijelom tom projektu je bio da surađujem sa Tonijem, da mi Toni radi aranžmane, jer on radi aranžmane. Vrhunski muzičar. Da, mm-hmm. Vrhunski muzičar Toni. Tako je. I isključivo iz razloga lakšeg komuniciranja. Dobro, ja govorim dobro njemački i tečno i sve to skupa i živio sam gore. Tako nije da... problem pjevati na njemačkom. Ne. Ne, nije problem. Teško je vikati na njemačkom. Ali isto je malo drukčije. Jeste li možda uzimali nekakve dodatne sate na njemačkom? Ne, nisam uzimao dodatne sate, ali na svakom snimanju imam lektora njemca koji ujedno
i tekstopisac, vrlo poznat čovjek. I mogu vam reći da mi nije bilo lako snimiti, ja sam zahtijeva da snimim Boliš me dušo na njemačkom. Nije mi bilo lako snimiti Boliš me dušo na njemačkom. Mučio sam se, ipak izgovor od onoga šta ja mislim da znam do samog vrha onog što bi trebalo biti. U studiju se sve čuje. U studiju se čuje je li, samo jedna pjesma, evo Boliš me dušo, što smo uspjeli čuti, dakle na njemačkom je snimljena. Postoji li još možda koja pjesma koja je hrvatskoj javnosti dobro poznata? Ima još ona moja pjesma za jedan novi hrvatski, Nalimo čaše dobroga vina. Eto, to su dvije pjesme koje su ušle u njegov izbor od mojih pjesama. Drugo ništa nije htio pustiti, drugo je sve htio da budu nove numere. I još samo jedna pjesma koja je poznata hrvatskoj javnosti, to je ova Vino na ustama od Đorđa Malkovića. Tu je on htio. Eto. Tko je producent? A, producent je... Možemo li čuti još i njegovo ime? Producent kaže da neće reći ništa, sve sve govori. Još producenta. Evo, producent je čovjek koji je dugo godina u svjetskoj klasi produkcije. On je, njegov prvi projekat je bio Bonnie M. Eto. Dobro poznato. Ja bih samo još, ne znam jesmo li blizu kraja. Na kraju smo emisije. Samo bih nešto želio za kraj kazati. U četvrtak sada na Mateuški navečer se događa jedna predstava Cicibela u režiji i izvedbi Vlaste Knezović. Glumicica koji sam radio glazbu za tu predstavu. Ulaz je besplatan. Ljudi mogu doći, dakle, bit će stolice namještene, mogu doći posjetiti. Ja mislim da u 9 sati na večer počinje. Tako je, to ovom prilikom bih želio i pozvati tu. Tu sam mislio autor kao tog scenskog dijela. Pa ako budete zainteresirani, može vam i ona biti u četvrtak, možda eventualno i gost. Naravno, zašto ne, to ćemo se dogoditi nakon emisije, rekli ste u četvrtak, a prije toga, svi vi štovani gledatelji, ukoliko ste na godišnjem odmoru, ne znate gdje biste, ne znate što biste, naravno put Šolte, znate redi trajekata i na prvi festival u Šolti, definitivno. Tamo smo. U svakom slučaju, hvala vam lijepa na gostovanju, puno sreće, mi se čujemo i vidimo i dogovorimo se. Hvala lijepa. I vama što ste nazvali, još jedan put pozdrav svim slušateljima. Evo, gledateljima. I slušateljima i gledateljima. Te jedna. Hvala. Hvala lijepo. Štovani gledatelji, ostanite i u nastavku jutarnje čakule u našem društvu.